Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Evo nalazimo se u Međugorju ispred špilje, odnosno kapele Milosrdnom Isusu. Ova kapela, kao što vidite, još uvijek nije posve dovršena, ali je uistinu posebna. Iz svih mojih rana, kao iz rijeka, teče milosrđe za duše, ali je rana moga srca izvor neiscrpnog milosrđa. Iz tog vrela izviru velike milosti dušama. Sažiže me oganj smilovanja, želim ga izliti na ljudske duše. Govori čitavom svijetu o moje milosrđu. Isus govori svetoj Faustini. Ovdje, evo ista ta poruka je i na drugim jezicima. Engleski, mislim da je ovo poljski, talijanski i hrvatski. A ovdje evo predivan milosrdni Isus. Isuse, uzdam se u tebe. Ovdje evo također ima i 6 klupa da se može sjesti i moliti. Pa evo stoga ćemo izmoliti krunicu Božjega milosrđa za sve vaše nakane. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdajni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Vjerovanje. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedina, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Djevice Marije, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedi s desna Boga Oca svemogućega, odono će doći sudjeti žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu.
po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu.
po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo tvoga preljubljenog Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci njegovoj budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. O krvi i vodo što potekoste iz srca Isusova kao izvor milosrđa za nas, uzdam se u tebe, Mario, majko milosrđa, moli za nas. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Smiluj se nama i cijelome svijetu, Gospodine. Evo, predajem vas sve milosrdnom Isusu, neka vas čuva i blagoslovi. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslovljen i ugodan dan s Bogom.